Svijet dječje radoznalosti i mašte ponovno će oživjeti u Osječkoj tvrđi. Zemlja bez granica vraća se u Osijeku u svom starom terminu posljednjega tjedna u mjesecu kolovozu. Ove godine smo pripremili preko 30 radionica, jako zabavnih za sve uzraste. Tako da nam dolazi Bojani Ambrošić kao voditelj radionice koji će voditi radionicu izrade crtanog filma. Uh, dolazi nam uh, ivana pralija koja će voditi radionicu uh, filmske šminke uh, to su nam dvije uh, eto onako radionice koje, koje volimo naglasiti uz to imamo niz radionica koje radimo zajedno uh, u suradnji sa školama osnovnim i srednjim školama Osječko-Baranske županije. Među ostalim priprema će se jela iz 18. i 19. stoljeća i izrađivati veliki srednjovjekovni dvorac uz radionice koje su zaštitni znak zemlje bez granica. Na programu je i mnoštvo zabavnih večernjih sadržaja za sve generacije. Kako je 20. godišnjica zemlje bez granica, ove godine smo pripremili uh, m, vrlo uh, neobičan i raznolik večerni program. Svaki dan obilježavamo nekakvom temom koja nam je bitna i značajna za, za, za naš život. Prvi dan to je dan turizma, kada nam dolazi kazališna predstava Kazabijanka, a odmah nakon kazališne predstave nastupit će Istarski bend Veja. Drugi dan je dan posvećen sportu, tako da nam dolaze razno razni gosti, i svijeta sporta. Uslijedit će i večeri posvećene komunikaciji i društvenim mrežama i znanju i izvrsnosti s poznatim gostima. Posljednji dan bit će posvećen djeci kada će se zatvoriti nekoliko ulica u tvrđi. Kada će se tradicionalno vratiti zemlja bez granica kakva je bila prije, prije više godina. Znači karneval, festival, s Novograd se vraća nazad u, u grad Osijek. Predstavit ćemo sve škole, sve radionice u devet različitih tematskih cijelina. Na svim tim radionicama što su, što su djeca pohađala, to su kontinuirane radionice. Imamo ih prije podne, popodne, sve ono što su djeca stvorila tijekom ova prethodna četiri dana bit će prezentirano uh, uh, u jednom ludom karnevalu, ludom s Novogradu. Za kraj večeri imamo uh, posebnu poslasticu, tri benda. To je bend Hornbox iz Švicarske, uh, imamo Gradske Bitange iz Valpova, te uh, bend Jelus, Jelusik sa Dinom Jelusićem koji će zatvoriti i zaključiti kompletnu zemlju bez granice. Organizator festivala je udruga Breza uz potporu Osječko-Barenske županije, grada Osijeka i turističke zajednice, a s pripremama se krenulo još krajem prošle godine. Riječ je o specifičnom i posebnom festivalu koji za Osijek i okolicu ima veliku važnost. Nema ovakvih festivala baš često u Hrvatskoj. Zašto? Prvo, to je festival za djecu, obiteljski festival, koji pedagoški pristupa kompletnom a, a, načinu i pripremi samog festivala to znači prvotno smo pre, po, po, posvećeni djeci da im omogućimo stvorimo i damo a, a, nekakva znanja vještine a, i nekakve kako bih rekao lude radionice koje nemaju prilike Uh, uh, svaki dan uh, pohađati. Uh, opet s druge strane pristupamo na, uh, uh, vrlo profesionalno, tako da su naši voditelji izuzetni profesionalci, mahom su to profesori i nastavnici uh, osnovnih i srednjih škola. Drugi dio odnosi se na veliku posjetu i turistički značaj manifestacije. Dolaze nam posjetitelji iz cijelih svih krajeva Hrvatske. Ove godine imamo čak prijavljene posjetitelje koji nam dolaze iz Španjolske. To znači festival je dogurao van granica Hrvatske što nam je za dvadeset godišnju nekako posebno drago i, i, i bitno sve radionice su besplatne, a prijave kreću prvoga kolovoza online na stranici udruge Breza.